sastanke, međutim sad tu radi genetika, zato jer se ona dolje, vidjet ćete, uređuje, ona je potpuno sad u rekonstrukciji i naravno moramo sekvencijalno mijenjati djelatnosti. Druga opcija je prekinuti djelatnost na više mjeseci, što nema, nije opcija i mi uopće to nismo razmatrali, nego jednostavno dječeljak nije, kako se kaže, djesna, ni kuća nije tjesna, tako da ugošćujemo jedni druge i nadam se da na kraju kad sve zasja će biti puno bolje, funkcionalnije i kvalitetnije nego što je bilo prije obnove. Iz toga ću se ja kao i u Merkuru još jednom ispričati djelatnicima i možda malim pacijentima i njihovim roditeljima, jer nisu u onakvim uvjetima kako bi bili da nema obnove. Međutim, ne možete jedno i drugo, ovo je jedini način prilagodbe i zahvaljujem svim ravnateljima zagrebačkih zdravstvenih ustanova i na području Banije koji imaju dva vrlo važna zadatka istovremeno za provesti. A to je provesti obnovu i istovremeno pružati adekvatnu pravodobnu zdravstvenu zaštitu. Iznimno teško, ali moguće. Zato zahvaljujem svim ravnateljima srca za njihov trud. Dobar dan. Vaše vrijedni. Bravo. Budite samo vrijedni. To se sad radi o gipsene obloge. Čovjek ga muka hvati kad ovo vidi, ali ipak to je fazane. To s time je puno veće, je to novo. Evo, ovo je jedan od onih elemenata kada spominjemo da smo od izazova problema napravili priliku, jer ovi novi prostori bit će sigurno drugačije za razliku od ranije filozofije izgradnje zdravstvene infrastrukture, bit će promišljeniji i sigurno će biti u njima ugodnije raditi i bit će funkcionalniji za pružanje zdravstvene zaštite. Znači, eto, određenu lošu situaciju smo iskoristili pa da napravimo onda u posljedično nešto što će biti dobro. Evo, ovo je naša nova čekaonica i prvo ćemo kroz naš prostor godinu. Da, da. Dobar dan. Dobar dan.